u Sjevernom Indijskom kraljevstvu, poznatom po svojoj raskoši i mudrim vladarima, živio je kralj koji je volio da testira ljude oko sebe. Bio je poznat po svojoj oštroumnosti, ali i po tome što je uživao u igrama koje su često bile na granici ismijavanja. Jednog dana odlučio je da testira sina svog najvjernijeg ministra, dječaka koji je bio poznat po svojoj tihoj prirodi i skromnosti, ali najvažnije, po svojoj mudrosti. Kralj je pozvao dječaka u svoju veličanstvenu dvoranu. Na stolu ispred kralja ležala su 2 novčića, jedan od zlata, sjajan i težak, i drugi od srebra, manji i manje blistav. Kralj se nasmijao i rekao: "Reci mi, mladiću, šta je vrijednije, zlato ili srebro?" Dječak je sa blagim osmijehom odgovorio: "Srebro, vaše veličanstvo." Kralj se nasmijao glasno, a dvorjani su se pridružili njegovom smijehu. "Ako tako misliš," rekao je kralj, "uzmi srebrni novčić." Dječak je uzeo srebrni novčić i zahvalio se, a kralj je odmahnuo glavom, zabavljen njegovim izborom. Ovo se ponavljalo svakog dana. Kralj bi postavljao isto pitanje, a dječak bi uvijek birao srebrni novčić, dok bi dvorana odjekivala smijehom. Prolazili su dani, a dvorjani su počeli da ogovaraju ministra i šapuću o dječakovoj naivnosti. "Glupost! Kako ne vidi da je zlato vrijednije?" pitali su se. Ali dječak je svakog dana odlazio kući sa srebrnim novčićem u džepu i osmijehom na licu. Jednog dana, otac, razočaran zbog dječakovog ponašanja, prišao mu je i upitao: "Zašto uvijek biraš srebro, kada znaš da je zlato vrijednije?" Dječak je pogledao oca svojim bistrim očima i odgovorio: "Da, znam da je zlato vrijednije, ali da sam izabrao zlatni novčić, kralj bi prestao da mi postavlja pitanje. Ovako, svaki dan dobijem srebrni novčić i za sve ovo vrijeme zaradio sam mnogo više nego što bih dobio jednim zlatnim novčićem." Otac je ostao bez riječi, zadivljen dječakovom mudrošću. Kada je kralj čuo za ovaj odgovor, nije se više smijao. Umjesto toga, nasmiješio se sa poštovanjem i rekao: "Ti si mudriji nego što sam mislio. Tvoj izbor nije bio znak naivnosti, već strpljenja i promišljenosti. Tvoj otac može biti ponosan na tebe." Kralj pozva dječaka sebi i dade mu 2 škrinje. "Tvoja mudrost i snalažljivost vrijede mnogo više nego ove 2 škrinje zlatnih i srebrnih novčića." Priča nas podsjeća na važnost skromnosti i sposobnosti da se ne reaguje na ismijavanje drugih. Dječak nije osjećao potrebu da dokazuje svoju pamet, već je tiho i mudro koristio situaciju u svoju korist. U životu često je važnije razumjeti širu sliku i djelovati sa strpljenjem nego tražiti trenutnu potvrdu ili priznanje ili ulaziti u argument sa tvrdoglavim ljudima. Mudrost nije uvek očigledna i ne mjeri se brzim odlukama ili spoljašnjim pokazateljima. Ako vam se svidjela ova priča, a znam da jeste, ne ustručavajte se pretplatiti na kanal Vodič za bolji život. To je apsolutno besplatno zauvijek i sigurno nećete dobiti uplatni račun na kraju mjeseca. Lajkujte video ako vas je inspirisao i ostavite komentar. Hvala što nas pratite i vidimo se u sljedećem videu. Ćao ekipa!